7. prosinca 1991. u Osijeku je osnovana 68. bojna vojne policije. Kroz bojnu je prošlo oko 1500 ljudi, 102 pripadnika ranjena su, a 13 ih je poginulo. Osječka vojna policija sudjelovala je primarno u vojnim operacijama u svih 5 slavonskih županija, ali na području cijele Hrvatske. Konkretno na vojno-redarstvenoj akciji Maslenica, Dubrovačko zaleđe, Južno zaleđe, operacija Bljesak gdje smo bili jedni od većih sudionika u ratnim operacijama i na kraju prije Oluje, dio naših članova je sudjelovao i Oluji, to je naš antiteroristički vod, a nakon toga ova ostale postrojbe su sudjelovale ovdje operaciji Zid i Feniks za čuvanju leđa našim kolegama koji su sudjelovali u operaciji Oluja. Pripadnik 68. bojne vojne policije jedno vrijeme bio i današnji zamjenik župana Osječko-baranjskog Mato Lukić. Između ostalog, evo, bio sam pripadnik 68. bojne vojne policije, da kako da sam vrlo emotivan, evo, vidim kolege s kojima sam prošao mnoga ratišta, tako da za mene osobno također vrlo emotivan dan. Istaknuto je kako je 68. bojna vojne policije jedna od najviše odlikovanih postrojbi vojne policije, a i kako je po nastanku popunjena s već dokazanim ljudima s iskustvom.